Pa evo, danas smo kolega Marić i ja bili zajedno sa povjerenikom Oettingerom. Radi se o prijedlogu višegodišnjeg financijskog okvira. Mislim da je to ključna tema ne samo za Republiku Hrvatsku, nego za sve zemlje članice. Mi smo već nekoliko puta istaknuli naša stajališta, obzirom da u prijedlogu višegodišnjeg financijskog okvira gubimo 6% za kohezijsku politiku, koja je iznimno značajna kad govorimo o kapitalnim investicijama u Hrvatskoj. To je bila tema razgovora sa povjerenikom o tome što, kako Hrvatska vidi novi prijedlog, o kojem će se sada tek zapravo intenzivno raspravljati za vrijeme finskog predsjedanja, ali evo, vjerojatno i kako sad stvari stoje za vrijeme hrvatskog predsjedanja, nama je u interesu da se zapravo proračun što prije donese. Mislim da povećanje nacionalnog sufinanciranja za 15%, s 15 na 30%, smanjenje predfinanciranja sa 1% na 0,5% i uvođenje N plus 2 pravila prema prijedlogu zasigurno nam ne ide u prilog, a evo, ne možemo sad u ovom trenutku govoriti o zaključcima sa ovog sastanka. Raditi ćemo na operativnoj razini sa općom upravom za proračun i urbanu i regionalnu politiku, dakle naš portfelj koji se odnosi na projektne aktivnosti, i vidjeti na koji način iznaći rješenja i u slučaju promjene referentnog razdoblja za izračun, gdje svaka kako Hrvatskoj je jako važno da tu zaista, evo, po prvi puta smo za stolom sa zemljama članicama, možemo ispregovarati ono što je za Hrvatsku najbolje. A tih 6%, koliko to iznosi u eurima? Pa kad govorimo o alokaciji koja je Hrvatskoj dodijeljena za 2014-20, dakle 10,7 milijardi, onda bismo prema prijedlogu višegodišnjeg financijskog okvira od 2. svibnja 2018. godine izgubili 6% za kohezijsku politiku, to je u apsolutnom iznosu 9,9 milijardi eura prema prijedlogu. Evo, na tome ćemo zaista raditi i u formatima s drugim zemljama članicama se zaista za tu temu zajednički zalažemo, posebice u formatu V4 plus 4 zemalja, koje zaista su praktički 50% alokacije za kohezijsku politiku Europske unije. Je li moguće imati 15 umjesto 30% kao opće pravilo ili samo iznimku za Hrvatsku koja je najmlađa članica? Pa još ne znamo to, ali o tome ćemo sigurno raspravljati, jer je za naše korisnike krajnje, što je ključno, dakle važno za naše korisnike europskih fondova, i ovo problem što 15% moraju sufinancirati, obzirom da su to po 10 puta možda veći projekti nego što smo ih imali prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, i na tome sada radimo i razmatramo modele. Ako dođe do tog povećanja, to će sigurno biti veliki problem za korisnike, i o tome sad već razmišljamo i već vodimo razgovore sa financijskim institucijama.